se, imate par pitanja, izvolite. Evo, gospodine predsjedniče, je li vas ona vrijeme obavijestila u situaciji hoćela za to što ću primu, jer to su zabilo pozivno? A to bi ja se dama trebao otkrivati i odličnjavati metode kojima... Jer niste mogli da je prekasno. Gledajte, to je nešto što u stvari ne samo SOA, dakle, tu i MUP i više službi rade radi mog reputacijskog rizika. Skoro politički, dakle, niko ne bi trebao biti zabrinut za moju osobnu sigurnost ako bi se recimo našao s nekim koji je osuđen za silovanje. Ne? Šanse da mene silove su jako male, međutim to je nezgodno. Bez obzira što je taj čovjek odslužio kaznu, možda je i rehabilitiran, ali da sam to na vrijeme na taj način znao, onda bih i ranije odlučio da neću, ali ovako sam odlučio zadnji tren, jer nisam ranije znao. Ali ponavljam, dakle, radi se o nečemu u čemu bi HDZ-ovci uživali, jer oni su se izvukli na vrijeme, dakle, oni su Anušić izbrisao dva sata ranije. Ko zna, možda su me to izmjestili, nema pojma. Pokušali smjestiti, ali imam lukav plan. Dakle, tu se radi o reputacijskom riziku, a ne o riziku za osobnu sigurnost i tjelesni integritet, to su druge stvari. Ovo je možda trebalo biti malo ranije primijećeno, ali s obzirom da se radi o braniteljima, da to zaista jesu branitelji, onda je čovjek, dakle ja, jel te čovjek, malo benevolentni, ideš na nekako povjerenje, a možda bi ipak trebalo svaki puta paziti. Ne. I taj čovjek u kojem se radi, nije bitno ime, je javna osoba, i ono, naprosto mora živjeti sa teretom onoga što je napravio prije više godina, jer zbog toga je bio zatvoren nekoliko godina.